Kako odabrati najbolji drža čaša za invalidska kolica? Da biste odabrali savršen držač za kolica za invalidska kolica za svoje potrebe, razmislite o pronalaženju one koja može stati nekoliko veličina čaša i pića, ima izvrsne ocjene potrošača i lako se pričvršćuje na kolica. Postoji nekoliko mogućnosti za držače čaša za invalidska kolica, a svi oni imaju svoje zasluge odabir najboljeg je u konačnici osobna odluka. Invalidska kolica uopće ne dolaze s ugrađenim držačima za čaše, tako da osnovni izbor uključuje držače za čaše koji se mogu pričvrstiti. To mogu biti polutrajni ili lako odvojivi montirani držači koji se pričvršćuju na ruku ili okvir invalidskih kolica, a mnogi se mogu izvući i okretati se ili ostati nepomični. Neki su tvrdi materijali, a drugi su mekani mnogi imaju vertikalne utore koji omogućuju šalice ili ručke šalice zakavu koji god tip držača za invalidska kolica odlučite koristiti najbolje za većinu ljudi vjerojatno će biti onaj koji može držati većinu veličina i vrsta posuda za piće mudro je odabrati onu koja može nositi veliku bocu s vodom kao i jednostavnu šalicu zakavu na primjer Također, preporučuje se izdržljivi i sve strani drža za invalidska kolica u odnosu na onaj koji se lako može oštetiti. To znači jedan ščvrsti okvir i jedan koji može Foldio uće ponuditi mnogo više mobilnosti. Druga alternativa je Doit or Self verzija da i Y držač za kolica za kolica može biti malo dodatni posao, ali možete ga dizajnirati prema vašim točnim specifikacijama. Dno crta za dobivanje najbolje invalidskih kolica nositelja je napraviti popis svojih potreba i usporedba šop. Pretražite neke VB lokacije za usporedbu i pogledajte različite značajke držača za invalidska kolica. Mnoge prodavaonice medicinske opreme i opće robe također prodaju univerzalne držače za čaše koji su prikladni za invalidska kolica, hodalice i kolica. Također razmislite o posjetu web stranici koja ima recenzije kupaca o proizvodima. Čitanje onoga što potrošači kao što ste rekli o određenom držaču čaša za invalidska kolica može biti izuzetno korisno u izradi najboljeg izbora. Također možete pitati prijatelje ili rodbinu o njihovim iskustvima kupnje držača čaša za invalidska kolica. Drugi ljudi koji su probali proizvode mogu ponuditi savjete i ukazati na prednosti i nedostatke na koje neki ljudi ne bi mislili dok ih zapravo ne pokušaju sami.